Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Pre samo nekoliko godina, čak ni u strašnom snu nije se moglo sanjati da će Ukrajini početi progon kanonske crkve. A sada se ta noćna mora ostvaruje. Ali bilo je i onih koji su odavno predvideli nevolju. Pravoslavni starci. Na šta su oni upozoravali svet? Poslušajte u ovom materijalu Rija Novosti. Neposredno pre smrti, osnivač Svetu Uspenskog Nikolova Vasiljevskog manastira u Donjickoj oblasti, Skijarhimandrit Zosima Sokur, izgovorio je reči koje su šokirale mnoge. Gnev Boži, rat, brzo se približava, a mi nećemo nikuda. Koliko god da vičemo o miru. Sve će početi iz Kijeva, majke ruskih gradova. Od kolevke. I odatle ova larma će se kotrljati po celoj ruskoj zemlji. Govorio je starac. Tada, davne 2002. godine, niko nije razumeo na šta je on mislio. Ali 20 godina kasnije postalo je jasno. Ono što je rečeno ispostavilo se kao proročanstvo. Stara Zosima kao da je u vodu gledao dok je govorio o sudbini ukrajinskog pravoslavlja. Citat Svuda će biti demonska autoke Autokefalisti će nas isterati, ali gospod će negde dati utočište. Čudna i za mnoge nerazumljiva reč autokefalisti čula se te krajem 2018. godine. Tada je predsednik Ukrajine Petro Porošenko saopštio da je zemlja konačno dobila svoju nezavisnu, autokefalnu, pravoslavnu crkvu Ukrajine, ili skraćeno PCU, a konstantinopolski patrijarh Vartolomej joj je dao tomos, odnosno učinio je legitimnom. Istina, skoro niko u svetu nije prepoznao ovu strukturu. Kijev je, međutim, dao prednost njoj i počeo je žestoki progon kanonske ukrajinske crkve. Stoga je starac zaveštao svojoj braći da se strikno pridržavaju Moskovske patrijaršije i Kijevskog mitropolita. A svaka autokefalnost, legalna ili nelegalna, automatski prekida vezu sa njima. Jednom od svojih duhovnih čeda, Ski Arhimandrit je rekao Tada će pasti Kijevo-Pečerska lavra, a sva blagodat odatle će preći u Optinsku pustinju. Ja to neću doživjeti, ali vi ćete vidjeti. Zar se ove reči ne ispunjavaju u događajima koji se zbivaju posljednjih meseci? Ukrajinsko ministarstvo kulture, bez objašnjenja, zahteva od monaha da za nekoliko dana napuste drevni manastir, a umjesto njih namerava da u lavru naseli raskolnike. Oni su inače već nekoliko puta svojim prisustvom skrnavili ovu svetinju, tu su održavali, po znacima navoda bogosluženja, na Božić, Bogojavljenje i Vaskrs. Inače, u proročanstvima starca Zosime, upravo je praznik Vaskrsenja Hristovog svojevrsni merač. To pokazuje koliko će trenutni sukob trajati. Prvi Vaskrs je, po znacima navoda, krvav. To se već dogodilo 24. aprila 2022. godine. Tada su se ruske trupe, kao gest dobre volje, povukle iz Kijeva i Černigova, ali kao odgovor, ukrajinske jedinice su brutalno granatirale Dombas. Drugi Vaskrs je ovaj koji je bio 16. aprila. On je, po znacima navoda, gladni. Važno je napomenuti da su ranije ovog mjeseca poljske novine izašle sa naslovima ogromna inflacija je podigla cene hrane. Mešteni su šokirani. I treći vaskrs, o kome je govorio stara Zosima, bit će 5. maja 2024. godine. On će biti, po znacima navoda, pobedonosan za Rusiju. Posle toga dolazi do dugo očekivanog ponovnog ujedinjenja dve zemlje. Ovaj prozorljivi starac je hrabrio. Citat. Sa ovim odlazim u večnost. Banderov jaram je gori od tatarsko-mongolskog. To je mržnja prema svemu ruskom svetlom. Ali znajte, ukrajinski narod će pobediti ovaj satanski jaram. I svetla vremena jedinstva između Rusije i Ukrajine će doći. Drugi poznati prorok je bio Schiarchimandrit Jona. Skoro 50 godina je živeo u Svetouspenskom Odeskom manastiru, gde se 2012. godine upokojio kao veoma star čovjek. I deset godina kasnije starac se javio svojoj duhovnoj kćeri. Sveta gora i Kijev će pasti. Prenela je ona starčeve reći, Počinje progon monaha. Oni koji ne odstupe od Hrista, bit će spaseni. Ali sveštenstvo ide u raskol i donosi jeres među mirjene. Strašno vreme i tragični događaji dolaze u Ukrajinu. Prema predskazanju starca jone posle velikih ljudskih žrtava, političari shvataju da su napravili strašnu grešku verujući Zapadu. Ima mnogo neverovatnih proročanstava o aktuelnom sukobu. Jedno od njih je ostavio Ski Arhimandrit Černigovski, koji je živeo na prelazu iz 19. u 20. vek ovaj prozorljivi starac i svetitelj je govorio Sva lažna učenja će izaći na videlo i snažno će se naoružavati protiv pravoslavne ruske crkve u Ukrajini. Ova jeretička grupa će biti podržana od bezbožnih vlasti i zato će otimati crkve od pravoslavnih i tući će vernike. Ali ne treba očajavati. Rusija će zajedno sa svim slovenskim narodima i zemljama sačinjavati moćno carstvo. Svi raskoli i jeresi će nestati, a progoni će prestati. Govorio je starac.